Vrijeme je da odaberemo materijale za naš projekt. Otvorite pregled materijala kako biste vidjeli koji je materijal dodijeljen svakoj ploči. U ovoj fazi sve su ploče bijele. Željeni materijal možete prevući na svaku pojedinu ploču ili ubrzati postupak primjenom materijala na grupe. Prema zadanim postavkama, sve fronte donjih elemenata pripadaju grupi F1, fronte gornjih elemenata grupi F2, police idu u grupu police, a ostale ploče u grupu F3. Grupu bilo koje ploče možete i promijeniti. S takvom postavkom, umjesto da materijal primjenjujete na svaku ploču zasebno, otvorite panel materijali, odaberite primjerice grupu F1 i dodijelite materijal svim pločama u toj grupi odjednom. Isti postupak ponovite za ostale grupe. Kad su materijali dodijeljeni, možemo izvesti krojnu listu. Primijetite da radna ploča ima napomenu za CNC, što znači da je možemo izvesti i kao sliku za obradu na CNC-u. Iz stolarskog kuta to nam daje sve što trebamo. Krojna lista je pripremljena, a sljedeći korak je sastavljanje fizičkih elemenata. Ako vaš radni proces to traži, u kasnijim poglavljima prijeći ćemo na renderiranje i izradu interaktivnih 3D modela, što će omogućiti vašim kupcima da konfiguriraju i aktivno sudjeluju u procesu dizajna.